Poštovani gledatelji, nalazimo se ispred biračkog mjesta 632 u Zagrebačkoj Dubravi. Kao što vidite iza mene, grad je prazan jer su građani otišli kućama na glasanje. Ovdje su svoju građansku dužnost ispunili i gradonačelnik Bandić i Zdravko Mamić. Bandić je vodio svog psa Rudija, dok je Zdravko Mamić na ulici šetao svog izbornika Čačića. Nije bilo nikakvih incidenata, osim ono kad je Mamić rastrgao košulju i bacio 500 eura u kutiju. Ali to je ovdje već postala tradicija. Jadranka Kosor nije mogla glasati zbog istekle osobne iskaznice, Čačić nije mogao doći do birališta jer mu je glavaš ukrao akumulator, a Ivo Josipović već puna 2 sata sjedi na biračkom mjestu jer se ne može odlučiti za koga glasati. Dakle, sada i službeno možemo reći da je koalicija Naprijed Hrvatska zbog toga ostala bez sva 3 glasa. Ovdje je glasao i premijer Milanović koji je prilikom glasanja citirao kapetana Titanika i poručio građanima sve je u redu. Puno glasača je došlo na biračka mjesta sa svojim obiteljima, dok je Željka Markić glasala u ime čitave svoje obitelji. Izlaznost je velika, a za to trebamo prije svega zahvaliti Ruži Tomašić koja je pozvala sve glasače da izađu, to jest znači sve da izađu na izbore, a Srbe da izađu iz zemlje. Bilo je to sve za ovo javljanje, ostanite i dalje uz News Bar.